Jeste li spremni za novu pustolovinu? Šest pomagača. Ej, drž se, odmah stižem. Budi oprezan. Šta bi ti bez mene, Kroki, ha? Mislim da imaš i dobrih strana. Oče, molim te, moram otići k njoj. Moram je vidjeti. Vidiš kako je lijepa. Uistinu je lijepa, sine moj. Ali zapamti, kraljevna ima majku. Strašnu kraljicu Gornje Maštovije. 1000 bih milja preplovio da bih te na trenutak vidio. Svoj život ja ću ti zauvijek dati. Moja ljubav nikad neće prestati. Zašto si, sine, tako uporan? Znaš da njezina majka svim proscima postavlja nemoguće uvjete. Znaš to? Oče, ja moram uspjeti. Ali još nitko nije uspio. Svim proscima dale odrubiti glave. Radije ću poginuti kao junak nego do kraja života venuti bez nje. S tvojim blagoslovom ili bez njega zaprosit ću je. Straža! Odvedite ga u njegovu sobu i zaključajte prije nego pobjegne i učini nekakvu glupost. Pustite me! Naređujem da me pustite! Da vidimo možemo li naći njegovu sobu. Ali zašto? Dečko je zaljubljen, treba našu pomoć. Pustite me! Pustite me! Oče, ne smiješ mi to učiniti! Aj! Što je? Ja sam Jojo, najveći pustolov na svijetu od uvijek. Dobro jutro. Dopustite mi da se predstavim. Doktor Kroki, znanstvenik, filozof i virtuozna... I tako dalje, i tako dalje. Dakle, mi smo vidjeli što se zbilo. Uistinu ste zaljubljeni u kraljevnu, zar ne? Ha? O, da. Njezinu ljepotu ne možete opisati riječima. Vidite? A doista je pravi komad. Ali... nedostupna. Tko to kaže? Prijatelji moji, ljubav može svladati sve. Čuvajte se, vas dvojica! Čekajte, kamo ste pošli? Da od kraljice isprosim ruku njene kćeri. Zbogom, prijatelji! Hej, jaba! No, idemo, Kroki. Treba će našu pomoć. Hajde! Jojo, njezina majka odsjeca ljudima glav. Gledaj, ne kanimo se mi oženiti s kraljevnom, pa neće dati skinuti naše glave, ili tako? Hajde, Kroki! Hej, čekajte nas! Idemo mi s vama! Ej, što je vama dvojici? Što zapravo hoćete, ha? Pa, jeste li ikada čuli za kraljevića bez sluga, stražara i... Dobro. Hoćete reći da trebam... Svitu. Da, to je prava riječ. Svita. Ako je tako, idemo. Napred prema dvorcu moje ljubljene sa svitom. Kada je čovjek zaljubljen, svijet je ljepši, zar ne? Sve oko njega cvate i pupa. I sve tako divno miriši. Miriši? Meni se čini da smrde prljave čarape. Vaše veličanstvo, razmišljao sam, ako je kraljica uistinu tako opaka,
Možda bismo trebali povesti više ljudi, snažnih ljudi, tjelesnih čuvara i sličnih. Što vi mislite? Hej, jesi čuo? Ajde, probudi se. Hej, čekajte nas. Idemo s vama. Mi smo sluge po struci, ali nemamo gospodara. Znamo svakojake vještine. A kad ja protegnem noge, postanem 300 puta viši. A kada ja uistinu duboko udahnem, 300 sam puta deblji nego sada. Pa, bolje je to nego nikakve vještine. Zaposlit ćemo vas. Slažete li se, visočanstvo? Slažem. Hvala, hvala, nećete požaliti. Ne, sigurno nećete. Znamo da nećemo. nećemo. Hej, što je ovom čovjeku? Joj, zar ne možete hodati tiše? Skoro mi popucaše bubnjici. Što radite? On sluša kako trava raste, a ja promatram svadbeni ples skakavaca na onoj tamo gori. Ova dvojica bila bi korisna. Ako su hrabri, zašto ne? Hej, ljudi, biste li htjeli služiti kraljeviću? Očekuje vas se lijepa nagrada. Nemam ništa protiv, samo pod jednim uvjetom, ako uzimate i mog brata. A naravno, zašto ne? Vaše veličanstvo, vaša svita je svakog časa sve veća. Odlično. Ovdje ćemo prenoćiti, a odmah sutra ujutro... Da, sutra. Objavit ću svoju besmrtnu ljubav prema kraljevni sutra. No, u čemu je stvar? Zašto ima povez preko očiju? Hej, brate, pitaju zašto ti je preko očiju povez. Što je kraljeviću? Je li bolestan ili što drugo? Bolestan? O, da, jako je bolestan. Od ljubavi. Gdje su ostali? Ne vidim nikoga. Čini se da su otišli bez nas. A, ne, kraljević je još tu. I 9, i 10, i 11, i 12, i 10, i 13, 14, i 15, i 8, 12. Hej, što to znači? Brat je! Ajde! Bog me, nisu se šalili, ha? Hej, ljudi, gospodar se probudio. Evo ga dolazi. Spremite se za polazak. Okupili smo doista sjajnu družinu. Da, jedva čekam da ih vidimo na dijelu. Pa, prijatelji, eno ga. Dom moje ljubljene. Što kažete? Jezivo je riječ koja mi pada na um. Molim vas, pomozite. Kako mi je hladno na ovoj vrućini, da to ne mogu podnijeti. Hej, malo si zbunjen, stari. Buco, Buco, dođi malo ovamo. Možeš li podnijeti ovog jadnika? Kaže da će se ovdje smrznuti. Mogu, naravno. On bi nam mogao dobro doći. Naprijed, prijatelji. Idemo isprositi ruku moje ljubljene. Za mnom. Čekajte, nečega sam se sjetio.
Ovo je tako čudna družina da bi mogla preplašiti kraljev. A da, upravo si, doktore. Ti, ja i Kraljević počet ćemo u dvorac sami. S ostalima ćemo se sastati poslije, ispod onog hrasta. Kraljević iz Donje Maštovije. Ispričavam se, vaše veličanstvo. Čemu zahvaljujem veliku čast što nas posjećujete, mladiću? Vaše veličanstvo, došao sam iz daleka i zaprositi ruku vaše kćeri. Svjesni ste da prije nego vam dam njezinu ruku, morate dokazati da ste dostojni. Da, čuo sam o tome, veličanstvo. No dobro, poješćete 100 volova i popiti 100 bačava vina u jednoj noći. Ako ostane samo jedna volovska dlaka ili kap vina, bit ćete smaknuti. Je li vam to jasno? Ali, majko, to nije pošteno. Posljednji je Kraljević morao pojesti samo 3 vola i popiti 3 bačve vina. Vremena se mijenjaju, ljepotice. Vaše veličanstvo, gozba nije zabavna kada je čovjek sam. Ako ikako smijem, rado bih pozvao gosta. Dobro. Da se ne bi pričalo kako sam škrta, naredit ću da vam posluže 300 volova i 300 bačava vina. A vaš vam gost može praviti društvo prigodom smaknuća. Kralje. Gdje su ti ukusni volovi o kojima su pričali, a? No eto, borimo se za najplemenitiji cilj. Ruku najljepše od svih djevojaka na svijetu. Moj najdraži, bio si jako mudar kad si u oporuci napisao da naša kći preuzima krunu na dan svog vjenčanja. Prava je šteta. Što svi njezini prosci umiru prije vremena. Prije tog sretnog događaja. Puco, požuri se. Vrijeme samo što nije isto. Puco, brže. Posljednja kap. Vaše veličanstvo, bojim se da u podrumu morate obnoviti zalihe. Veličanstvo, to je istina. Doista su uspjeli. Shvaćam. Pa dobro. O vama kao o svom budućem zetu moram saznati više, osim što mnogo jedete i pijete. Nešto više. Točno, mora biti i hrabar, na primjer, i pametan, da, i snažan. Uvjeravam vas, ja sam sve to. Spilja, to mi je drago. Sve će vam to trebati za drugi zadatak. Drugi zadatak? Daje vam 2 dana da mi donesete nakit koji sam izgubila u Crvenom moru. Ili ode vam glava. Majko, ali Gospo, obavit ću i to. zašto još jedan zadatak? Pa to nisi ni od koga drugog tražila. Ja odlučujem o zadacima tvojih prosaca. Ili to jasno? Ej, ovamo. Tko ste vi? Mi smo Kraljevićevi smjerni pomagači. I pokušavamo mu pomoći. Hvala Bogu što nije sam. Recite mu da je majka od nakita izgubila naušnicu. Baš je prava vještica. Reći ću mu. Očitat ćemo joj lekciju tako što ćemo donijeti naušnicu i gledati kako se grize, Jojo.
Crveno more. Do tamo nam treba nekoliko mjeseci. Nešto ćemo smisliti. Dugonja, moramo stići do Crvenog mora i vratiti se za 2 dana. Crveno more? Gdje je to? Pa tamo. Daleko? 1000 milja, možda 2. Pa, što onda čekamo? Uhvatite se svi onda za moj remen. Idemo! Evo nas, stigli smo. Ali kako ću naći naušnicu u moru? More? Pa što? Gledajte. Dobro, sad sam ja na redu. Ma, tako. Kako zapravo izgleda ta naušnica? Ja znam kako izgleda. Onak i to vidim samo jednu naušnicu. Evo je, to je ta naušnica. Naušnica, vaše veličanstvo. Pa, čini se da ste to s lakoćom obavili. No, hoćete li biti dobri mojoj kćeri? Hoćete li je dobro čuvati? Do kraja svojega života, veličanstvo. Onda biste ove noći mogli dijelom uvjeriti u to brižnu majku. Još ovaj put. Naravno, samo kažite kako. Ako uspijete moju kćer sačuvati u svom naručju do ponoći, bit ću zadovoljna. Biću zadovoljna. Gospo, to ću učiniti s najvećim zadovoljstvom. No dobro, u čemu je kvaka? Evo je, moja draga kćer. Ostavit ću vam je na čuvanje. Dobro, ovo su moji pomagači. Sad bih morao... sad bih je trebao uzeti u naručje. Nemojte biti zavješljivi. Ovo je sve lijepo i krasno, ali ja ipak mislim da bismo morali zabarikadirati vrata i biti na oprezu. U pravu je. Moje majci ne treba vjerovati. Dobro, meni se to čini u redu. Ovo je najsigurnije što može, veličanstvo. Sada da vidimo što kane. Evo, glave su umorne, teške kao olovo, sve su pospani i pospani. Liježu, počivaju i spavaju. Gle, Brzo, začepite svi uši. Spavaju svi. Kreni kćeri na mjesto skrovito. Za sve osim za majku tajnovito. Plameni prsteni stijene, cijele noći držat ćete zatočenu u samoći. čekaj. Molim te. Kroki, probudi se.
prestala. Ej, ljudi, probudite se! Ej! Ej! O, što je? Gdje je kraljev? Čekaj. Ostalo je još 15 minuta do ponoći. Tiho! Možda ću čuti gdje je. Čujem. Što? Plač. U špilji je. Špilji? Na oko 300 sati odavde. 300 sati daleko. Što čekamo? Idemo! Približavamo se. Dugonjo, idi malo više na desno. Tako, dobro, tamo. To mora biti to. Još nikada nisam razbijao stijene, ali pokušat ću. Možeš ti to. Dobro, u zaklon. Ne brini se, izvući ćemo te. Smrzljivko, možeš li ti što god poduzeti? Mislio sam da me to nikad nećeš pitat. Dođi ovamo, draga. Evo je. Hvala vam. 4 minute do ponoći. Idemo. 10, 9, 8, 7, 6. Joj, kako šteta, tvrdo spavate. Najdraža gospo, najljepša gospo na svijetu, budi mi ženom. No, vjenčanjimo. Uvijek plačem. Vratili su se. O, sine moj, tako sam sretan što te vidim. I to kako vidim, s glavom na ramenima. Sve to dugujem svojim dobrim prijateljima, oče, i svojoj novoj sviti. Svima želim dobrodošlicu. A ovo je... Kao da nisam pogodio. Najljepša djevojka pod suncem i moja buduća snaha. Dobrodošla kući, draga. Dobrodošla. Vrijeme da idemo, Jojo. Zar nećemo ostati na svadbi, ha? Nino, nana, lezi i lijepo sanjaj. Dobro, prestani s tim. Dobro, u pravu si. Idemo sad. Spreman? Spreman! Simsala! Simsala! Simsala Grim! I svi su još dugo i sretno živjeli.